Dobar vam dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jednu emisiju Podravina i Prigorje, u kojoj smo vam pripremili zanimljive teme, zato ostanite s nama. Svjetski dan zdravlja u Koprivnici je obilježen brojnim događanjima, a sve s ciljem da se građane potakne na zdrav način života. Bicikliranje je svakako jedan od njih, pa je tako bicikl sustav od sada ponovno upotrebi za sve građane. S lijepim vremenom građani sve češće sjedaju na svoje bicikle, koji su jedno od važnijih prometnih sredstava u Koprivnici, gradu bicikla. Taj status potvrđuje i bicikl sustav koji već nekoliko godina funkcionira u Koprivnici, a od proteklog vikenda ponovno je u upotrebi. Bicikl sustav, kao što znate, funkcionira već nekoliko godina. Bicikli su svi spremni, servisirani. Komunalac je zadužen za kompletnu sigurnost cjelokupnog sustava. Građane molim da kogod želi doći od ponedjeljka mogu podići nove ugovore. Bicikli su kao i do sada, znači, besplatni. Ono što apeliram samo na naše građane koji koriste bicikle, da ih čuvaju kao vlastitu imovinu, jer su stvarno i vrijedni i koriste mnogim ljudima. Preko više od 1500 ljudi je koristilo, znači, bicikle kroz prošlu godinu, što je izuzetno velik broj. Ove godine očekujemo još i više, pogotovo naših studenata iz kampusa koji su uz umirovljenika vrlo česti korisnici. Sezona bicikliranja započela je simboličnom biciklijadom, a lijepo vrijeme mnoge je privuklo na svježi zrak i prijevozno sredstvo na otvorenom. Jučer smo imali otvaranje bicikl sustava koje smo obilježili sa jednom isto tako mini biciklijadom koja je trajala oko pola sata. Bio je korektan odaziv naših sugrađana, priključili smo im se i ovo je početak proljeća i ljeta u Koprivnici. Upotreba 47 bicikala je besplatna, a građani kartice za korištenje mogu podići u zgradi komunalca te bezbrižno biciklirati do kraja sezone. Svjetski dan zdravlja dobar je povod da se još jednom stavi naglasak na važnost zdravog načina života, čega je zdrava prehrana vrlo važan segment. Proteklog vikenda Koprivničanci su imali prilike na tržnici posjetiti sajam zdrave prehrane pod nazivom Jedem zdravo, gdje su domaći proizvođači prezentirali proizvode proizvedene u Podravini i Prigorju. Evo, kao i svake godine, gradsko komunalno poduzeće potiče naše privatnike, naše male proizvođače, našu domaću proizvodnju, jer stvarno je bitno ono što svi zajedno jedemo. Sve više i više ljudi osviješteno i stvarno se sve više i više ljudi vraća kupovati od naših dragih novačnih proizvođača koji su ovdje na tržnici, ali evo danas je u gradu gdje možete probati različite delicije. Danas je ovdje s nama, znači, petoro proizvođača, s obzirom da je danas i obrtnički sajam u gradu, ali i svi proizvođači koji su na sajmu sudjeluju u našim aktivnostima. Danas ćemo se ovdje družiti s njima. Evo, kao što vidite u pozadini, kupuju se njihovi proizvodi i tržnica živi punim plućima. Konačno je lijepo vrijeme i vjerujem da će, pozivam sve naše građane, ali i širu okolicu da dođu pogledati šta sve novog ima na tržnici, a čeka vas puno novosti u ovoj godini. Kupci su mogli pronaći domaće proizvode od povrća, domaćih tjestenina, meda pa do zdravih namaza koje su mogli i degustirati. Evo, ovdje prezentirate u stvari zdravu prehranu na sajmu zdrave prehrane. Što sve se može još naći ovdje danas kod vas i što inače se može naći jer ste svakodnevno na tržnici? Pa čujte, svakodnevno budem imala i trešnje, višnje, budemo dok dojdo, budem krastavce, pa paradajza imam jako kvalitetnoga. Samo to je sve još sad u povoju, rano je, treba kasiti, da je za mjesec dana, mjesec i pol, bit će svega pomalo. Ali znači, ako naši građani žele zdravu hranu i prirodnu hranu, kod vas je moguće? Da, mora se preporučiti kod mene, to garantiram jer ne prodajem niće, samo svoje što proizvedem. I ničim nije špricano, ne, ja jedem. Koliko je recimo veliko vaše gospodarstvo, koliko proizvoda nudite? Pa čujte, imam oko 6 plastenikov. A imam i oko 2 hektara oranice gdje sijemo kukuruz pa pšenicu, tako da prodajem samo svoje. Evo, ovo što vidite na mojemu stolu, to je moja vlastita proizvodnja. Domaći rezanci, mlinci, imam 3 vrste krpica, kašica. Zlatni lijek kojeg najradije koristimo je zasigurno med i proizvodi od meda, a jedan od domaćih proizvođača svoj proizvod svakog tjedna donosi na Koprivničku tržnicu. Imamo one 4 vrste kontinentalnog meda koje kod nas rastu na kontinentu. To su recimo med bagrem ili tipo domaća agacija, onda imamo fini cvjetni med,
imamo kestenovog meda i lipovog meda. To su naši medovi koje imamo. Koliko Koprivničanci kupuju na tržnici? Kupuju Koprivničanci na tržnici, a mogli bi i više, ali evo, sveopća ponuda je napravila svoje, tako da na tržnici kupuju potrošači koji vole taj način kupovanja i koji traže izvorne naše domaće proizvode. Potrošači su educirani vrlo dobro o korisnosti meda i upoznati su sa i drugom ponudom takozvanog meda na tržištu koji se pojavljuje, sa kojim mi izvorni proizvođači meda nismo zadovoljni, ali na sreću našu potrošači se okreću izvornoj kvaliteti i obično se traži med od poznatog proizvođača, tako da se ne bi došlo u zabludu i da se ne kupuje nešto što se zove medom, a u stvari je daleko od meda. Tradicija proizvodnje meda u obitelji Petričec duga je 140 godina, a kupci rado svraćaju na tržnicu i kupuju provjereno i domaće. Ovo traje već nekoliko godina i drago nam je da se komunalac upravo na našem placu, gdje stvarno ima jako puno domaćih proizvoda i naših OPG-ova, prisjeća koliko je bitno zdravlje, koliko je važno pripaziti na prehrambene navike, koliko one utječu na sam zdravstveni sustav, ali nam je isto tako izuzetno drago da i kroz ovaj vid manifestacije, mini manifestacije, potičemo naše OPG-ove, naše lokalne proizvođače i nastojimo pokazati široj javnosti da imamo kvalitetne proizvode sa onim već famoznim redom sljedivosti od domaćeg polja do domaćeg stola. Grad Koprivnica i gradsko komunalno poduzeće Komunalac ovim sajmom svake godine usmjeravaju i potiču Koprivničance na upotrebu domaćih, zdravih i provjerenih proizvoda koji nude kvalitetu, a ujedno potiču brigu o zdravlju i važnosti kvalitete namirnica koje unosimo u organizam. Košarkaški klub osoba s invaliditetom Koprivnica i udruga volontera Podravke Puls krenuli su u humanitarnu akciju kojoj je cilj prikupiti sredstva za nabavu specijaliziranih invalidskih kolica za igranje košarke. Pa evo, akcija je znači službeno prijavljena, počela je 8.3. ali zbog vremenskih uvjeta nismo bili u mogućnosti izaći vani. Danas je evo stvarno prvi dan akcije i hvala vama što ste nas došli podržati na ovaj način. Zajedno ćemo sa kolegama iz košarkaškog kluba i osoba s invaliditetom sakupljati sredstva idućih 3 mjeseca. Vjerujem kao i do sada da će akcija uspješno završiti i da ćemo dati podršku svim našim skupinama, što je i naš cilj, i senzibilizirati javnost stvarno na ljude koji su u svakodnevnom životu nažalost oštećeni na ovakav način, ali s druge strane velikim svojim duhom su poticaj svima nama da budemo svaki dan bolji. Jeste li planirali još neke aktivnosti u sklopu ove akcije koje možda možemo sad istaknuti? Pa evo, gotovo svaki vikend ćemo pokušati negdje odraditi jednu od aktivnosti. Jedna od prvih je danas popodne na bazenima, znači zajedno sa našim Crvenim križom koji mjeri tlak na bazenima s obzirom da je dan svjetski dan zdravlja. Budu naši košarkaši isto s nama tamo i bazen, kao što znate, Cerine je prilagođen osobama sa invaliditetom, što uvelike pomaže i njihovom razvoju i svakodnevnom životu u našoj zajednici. Košarkaški klub osoba s invaliditetom pokrenuo je akciju kako bi mogli što kvalitetnije trenirati, a time i postizati uspješne rezultate. To su posebna kolica za košarku, znači one imaju na sebi sigurnosne pojaseve, sigurnosne kotače protiv prevrtanja, znači mnoge stvari, lagana su, daleko su lakše od svih ostalih kolica, tako da, a i izrazito su skupa, najniža cijena je od 18.000 kuna. Tako da to je za nas dosta veliki financijski trošak. I koliko takvih kolica bi klubu bilo potrebno za neku prvu ruku? Za neki bilo bi nam potrebno 5 kolica, ali naravno i dvoja, i jedna, dvoja su nam već jako puno. Klub broji 9 igrača i 5 podupirućih članova, a pozivaju sve, neovisno o dobi, invaliditetu i spolu, da im se priključe u radu. Kako izgleda život u ratom zahvaćenoj Siriji, studentima Sveučilišta Sjever otkrio je koprivnički biolog, publicist, snimatelj i fotograf Goran Šafarek. Gostujuće predavanje na Sveučilištu Sjever održao je Goran Šafarek, poznati koprivnički biolog, ali i publicist, snimatelj i fotograf, koji svojim radom promovira prvenstveno ljepote Podravine i Hrvatske, ali odlazi i van granica kako bi istražio zanimljivosti drugih dijelova svijeta.
Mi se trudimo gotovo svaki tjedan imati neko gostujuće predavanje. Iznimno nam je čast i zadovoljstvo da je današnji gost naš Koprivničanec Goran, koji je iznimno zanimljiv sugovornik, iznimno zanimljiv predavač. Ima fantastične knjige, snima filmove, fotografije su mu vrhunske, tako da evo, baš mi je drago da je on danas naš gost i da će naši studenti, a i svi ostali zainteresirani moći čuti i vidjeti iz prve ruke čime se to Goran bavi i kako on doživljava i prirodu, a i ovu ratnu tematiku. Predavanje Gorana Šafareka privuklo je veliki broj onih koje je zanimala priča o njegovih 10 dana boravka u ratnoj Siriji. Prikazat ćemo film Sirija, Zemlja na raskrižju, koji sam ja snimio zajedno sa kolegom Hrvojem Ivančićem za vrijeme našeg boravka naravno u Siriji. Htjeli smo prikazati kako zapravo zemlja funkcionira ili zapravo kako ne funkcionira, kako to ljudi još uvijek preživljavaju. Vidjeli smo scene izbjeglica, znači na milijune izbjeglica, međutim ljudi tamo još uvijek žive i preživljavaju. Htio sam prikazati naravno i situaciju na prvoj liniji, kako recimo mladi vojnici tamo doslovno opet preživljavaju, kakvi su to uvjeti, kako su to zapravo razmjeri destrukcije, primjerice Homsu, gradu veličine Zagreba koji je potpuno uništen. I jednostavno pokazati sliku ljudi, sliku hrvatskoj javnosti, kako to tamo naravno izgleda, koje su nekakve mogućnosti vezano sve zapravo uz izbjegličku krizu koju smo imali prije 2 godine. Najveći dio svoga rada posvećuje prirodi, a ovo je bio njegov izlet u ratnu tematiku. Ali meni to bilo, naravno, kao svakome jedno posebno iskustvo. Jednostavno čovjeka nemaš ništa pripremiti, iako je Hrvatska bila u ratu prije više 20 godina, ali tu su ranje za liječenje. Tamo smo upravo usred rata i jednostavno, a opet scena iz centra Damaska gdje ljudi piju kavu, jedu, kreće granatiranje koje je svega 2-3 km dalje iz predgrađa Damaska i ljudi se jednostavno više ni ne okreću. Znači to je njima postalo svakodnevnica, 5 godina rata. Ja kažem da su oni anestetizirani. I jednostavno, život je žilav i ljudi se održavaju tamo. Tokom svog rada objavio je preko 100 članaka, a autor je i brojnih samostalnih fotografskih izložbi. Objavio je nekoliko knjiga, većinu posvećenih biološkom svijetu Podravine, a u suradnji s Hrvatskom televizijom snimio je nekoliko dokumentarnih filmova, stoga ne čudi veliki interes onih koji su željeli čuti pustolovine autora iz prve ruke. Upravo ovakva predavanja na sveučilištu doprinose kvalitetnijoj nastavi i razvoju studenata u ljude širokih interesa. Pa evo, zadnjih nekoliko predavanja su bila prepuna, stvarno ovoga, očito su sugovornici i gosti bili pogođeni, tako da mi smo jako zadovoljni i trudimo se našim studentima uz redovita predavanja i redovite ljude koji gledaju profesora, asistente, da dovodimo i ovako ljude iz realnog sektora, iz gospodarstva, koji su uspješni u svojim karijerama, tako da vjerojatno, i bar se ja nadam, su ti ljudi inspiracija našim studentima za njihov profesionalni i stručni i znanstveni razvoj. Predavanje Sirija, zemlja na raskrižju još je jednom to potvrdilo. Naivna umjetnost svoje ljepote ovih dana promovira na Jadranskoj obali u Zadru u Kneževoj palači. Tako svi Zadrani i njihovi gosti kroz izložbu Hlebinska škola u Zadru imaju prilike upoznati renomirana djela bardova Podravine. U organizaciji Muzeja grada Koprivnice i Narodnog muzeja Zadar, a uz financijsku potporu Koprivničko-križevačke županije, grada Koprivnice i Podravke, u Kneževoj palači u Zadru otvorena je izložba Hlebinska škola u Zadru. Zašto baš Zadar, objasnio je ravnatelj Koprivničkog muzeja Robert Čimin. Zadar iz čisto jednostavnog razloga, jer je tamo u središtu Zadra obnovljena Kneževa palača koja pruža sve one tehničke standarde koje bi trebala pružiti jedna ustanova kad zaprima ovakav tip izložbe. Zadar isto tako, jer je veliko turističko središte u tim proljetnim mjesecima nakon Uskrsa. Zadar isto tako, jer u posljednje vrijeme okuplja i prezentira velike umjetnike poput Marka Šagala, Giota, Warhola, i mislimo da je naivna umjetnost ima isto tako svoje mjesto na toj umjetničkoj karti koju prezentira Zadar. Izložba donosi izbor iz zbirke naivne umjetnosti Muzeja grada Koprivnice i zbirke pjetlova u vlasništvu Podravke, a predstavlja autore i autorice Hlebinske škole počevši od 1930. godina. Uz slike predstavit će se i kipari, od starih majstora do danas živućih nastavljača, a širinu naivne umjetnosti i rastezljivosti pojma i shvaćanja pokazat će radovi takozvanih outsidera, čije je stvaralaštvo teško jednoznačno odrediti, no radovi će dokazati kako ih je moguće povezati s naivnom umjetnošću.
Posebnu cjelinu čini Podravkina soba Pjetlova s radovima autora od 1960. godina pa sve do danas. Kao jedna od najčešćih životinja u dvorištima ravničarskog kraja bogate simbolike, Pjetao je zabilježen kao prepoznatljiv i upečatljiv motiv slika Podravske naive. Zadrani i svi njihovi gosti u naivnoj umjetnosti će moći uživati sve do 6. svibnja do kada će izložba biti otvorena u Kneževoj palači. Koprivničko-križevačka županija proslavila je svoju 25. obljetnicu, a uz niz događanja vrlo je veselo bilo na Gradskom trgu u subotu gdje je održana još jedna manifestacija Tradicija naših starih. U povodu proslave Dana županije protekle subote Zrinski trg ispunila ljepota i bogatstvo tradicije Podravine i Prigorja. Mi zapravo već 7 ili 8 godina ovaj sajam tradicije koji smo tako i nazvali Tradicija naših starih organiziramo u sklopu proslave Dana županije. Ove godine je zaista, ako govorimo o broju izlagača, to najbolji organiziran sajam. 59 izlagača je prisutno danas ovdje. Evo, zahvaljujući lijepom danu i činjenici da i općenito u Koprivnici subotom ima na glavnom gradskom trgu uvijek puno ljudi, možemo vidjeti da je i ovaj sajam zaista ispunio svoju svrhu. Zahvaljujem se svima koji su to organizirali, ali prije svega svim onima koji su došli izložiti svu tu ljepotu naše tradicije koje sigurno Podravina i Prigorje ima. Uvijek govorimo da svaki odgovoran narod mora čuvati svoje tradicijske vrijednosti, mora znati od kuda je došao da bi znao kuda ide. Tko posvećuje pažnju svojoj povijesti i tradiciji, taj sigurno ima i budućnost. Znači, naša budućnost je svjetla s obzirom na ovakav veliki broj ljudi. Pa ako bismo sudili po broju izlagača i po svemu ovo što danas ovdje vidimo, onda nam je budućnost jako svjetla. Na manifestaciji Tradicija naših starih predstavljeno je bogatstvo gastronomske i enološke ponude Podravine i Prigorja, za koje su zaslužne vrijedne ruke članova obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Kod mene možete pronaći sve iz mog gospodarstva, znači ovako, jaja od domaći, kokoši, putar, prgice razne, bez češnjaka, sa češnjakom, ekstra ljute, jače dimljene, manje dimljene, domaći luk, domaći grah, evo, to je to. Kako su Koprivničanci zainteresirani za ovakve proizvode? Pa, dosta dobro. Evo, bila sam već par godina na toj manifestaciji i sve sam prodala. Tako, kako će biti danas, vidjet ćemo. Bile su tu brojne udruge, tradicijski zanati i obrti, ručni radovi i kućne radinosti, proizvodi od drveta i vune, autohtoni suveniri, nematerijalna kulturna dobra poput Ivanečkog veza, te slike i skulpture naivne umjetnosti. Među zanimljivom ponudom za oko su nam zapele pisanke oslikane preciznim potezima. Izrada vam je sva ručna, znači od podloge koje se ne nosi kistom po 2, 3, 4, 5, 6 put, ovisno koliko je dovoljno da se pokrije sva površina, da bude lijepo jednostavno. Znači, a gore se okrašava sa kulturnim pastama koje su inače i za staklo i za keramiku i takve stvari. Izgleda vrlo precizan rad. Koliko vam treba recimo za jednu pisanicu? Od najmanjeg, recimo, jaje, tako košek onog prvog, koji je jednostavna izrada, od sat vremena, znači do 8-9 sati za jedno jaje. Kada ste krenuli sa takvim radom? I odakle vam inspiracija? Prije 20 godina, evo, malo su djeca mi odrasla, počela su spavati po noći, pa onda sam čisto iz hobističkog jednog, jer filigranski rad mi biti zanimljiv i onda je to tak nastajalo, ajde, do sad, 20 godina već. Prenosite li ovu tradiciju na neke mlađe naraštaje? Da, na svoje kćerke, ali još nije vrijeme za početi. Moraš, da, jer ja sam počela sa svojih 27 godina starosti, znači smatram da sam nekako odrasla, smirila se i to da sam mogla početi, one još ne. Pokušavaju svake godine, ali nije baš uspješno previše. I koliko su ljudi zainteresirani za ovakve pisanice? Jako, sve više i više. Ove godine sam malo i na Facebook i tak malo iskorištavala tu mrežu, pa je to jako lijepi odaziv. Inače sam samo tu lokalni. Osim izlagača, program manifestacije upotpunio i kulturno-umjetnički program gdje je prikazana tradicija Podravine i Prigorja u pjesmi, plesu i narodnom ruhu, a u izvedbi Kuda rudar iz Glogovca i folklornog ansambla Koprivnica.
Dragi gledatelji, hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program jer u nastavku slijedi emisija Info Plus Koprivničko-križevačke županije. Do idućeg tjedna, lijep pozdrav iz Koprivnice.